Drage moje pratiteljice i poštovani moji pratitelji, danas vas vodim svojom kamerom kroz lička sela Neteku i Donju Suvaju. No prije svega bi vas najsrdačnije pozdravio ma gdje bili. Ova dva poduža sela nalaze se na cesti između Srba i Donjega Lapca. Ta dva sela isto tako podijelila je rijeka Una, što ćete vidjeti kasnije. I ovom selu, kao i mnogim drugim ličkim selima, iako je proljeće i toplo je, ne vidi se živo biće. Tu i tamo prođe neki automobil, a i ovi strojevi, pored puta, govore mi da tu ipak nekoga ima. I kroz ovo ličko selo vozim polako, kao i kod mnoga druga, ne bi li nekoga sreo i popričao sa njim. No isto tako moram priznati, selo mi izgleda poprilično sređeno, kao da ovdje rata nije bilo. I baš tu negdje prestaje selo Neteka, a mi ćemo uskoro doći do rijeke Une. I evo, stigao sam na rijeku Unu. Potom sam sišao ispod mosta kako bi rijeku snimio i iz tog položaja. Brza je rijeka Una ovdje, a samo gore iznad 500 metara njezin je veliki izvor. Istraživači ronioci koji su istraživali rijeku Unu i njen izvor kažu da nisu uspjeli doći do dna izvora. Zapravo ovo cijelo područje spada pod Nacionalni park Vrelo Une. A ja preko mosta na Uni odlazim dalje prema Donjoj Suvaji. Prema Donjoj Suvaji koja počinje odmah tu iza mosta. Odmah tu na početku samog sela Donje Suvaje nalazi se s desne strane ribogojilište Pastava. Prirodno okruženje ovog sela predivno je. No moram primijetiti da ni ovdje ljudi jednostavno nema.
a možda je i rano za poljoprivredne poslove, pa tog razloga ljudi nisu vani. Isto tako sam primijetio prolazići kroz ovo selo kao i ono prije, da su im dvorišta jako sređena, znači da su ljudi marljivi i vrijedni. I ono što sam primijetio u svim selima koja sam prošao u Lici, nema djece. Jednostavno nema djece. To bi se moglo nazvati bijelom kugom. Kad se mladi ne rode, a stari izumiru. I tako, drage moje pratiteljice i poštovani moji pratitelji, bilo je ovo još jedno putovanje sa mnom. Koliko vam se svidjelo, ne znam. Ukoliko je, stisnite like. Još jedno vas srdačno pozdravljam, ma gdje bili.